Osim radosti loptanja po zelenim travnjacima, ovaj vikend HNK Rijeka svojim je navijačima priuštio još jedno događanje. Naime, na tradicionalnoj Beloj nedelji na Kastvu svi navijači Rijeke imali su priliku učlaniti se u klub, slikati se s maskotom, ali i s igračima koji su također posjetili klubski štand na Kastvu. Robert Murić i Darko Velkovski pridružili su se navijačima, strpljivo pozirali i odgovarali na sve navijačke upite. Od ove nedelje HNK Rijeka bogatije za još jednog člana. To je ni manje ni više nego predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, koja je u sklopu obilaska Bele nedelje stala na štand HNK Rijeka, učlanila se u klub i pozirala s riječkim prvotimcima kojima je i poželjela sreću u nastavku sezone. Hrvatski nogometni klub Rijeka uvijek rado provodi vrijeme sa svojim navijačima, a nadamo se kako će se uskoro ponovo ukazati slična prilika za druženje.